Dobro večer, ljubitelji sporta. Evo, stigli ste još u jednu emisiju Sportske spike. Danas ćemo pričati o nogometu, pa zatim malo o vaterpolu i onda ćemo se prebaciti pred kraj emisije na rukomet. Možete nas već od sada zvati, bit će zanimljivih nagrada, a prije svega i zanimljiv gost koji dolazi iz nogometnog kluba Lokomotiva. Riječ je o veznjaku Domagoju Antoniću. Domagoj, dobro večer. Dobro večer. Evo što da kažem na početku, osim da čestitam tvojoj ekipi na pobjedi u prvenstvenom susretu protiv Istre, kako je to izgledalo? Pa hvala lijepo na čestitkama. Pa eto, napokon je došla i ta pobjeda nakon tri uzastopna poraza. Znali smo da će biti agresivna borbena utakmica, eto, mi smo uspjeli doći do tri boda i okrećemo se Splitu. Da, Split je već za vikend, momčad koja je prošle godine baš onako bila hit prvenstva, ove godine su solidno krenuli, no evo, izgubili su od Zagreba, kojim je to prva pobjeda u prvenstvu trenera Luke Bonačića. Biće teško, pretpostavljam, park mladeži na Splitu. Pa, sigurno će biti teško, da, još nemamo pobjedu tamo u Splitu. Split je dobra momčad. Dobro, za razliku od prošle vojne su malo slabiji, bilo je odlazaka dosta, ali ništa, mi se pripremamo, idemo tamo na pobjedu, nemamo što drugo. Koliko poznaješ osobno momčad Splita, s obzirom da nisu se baš previše mijenjali, nema im Križanca, čini mi se još uvijek razlijeđen? Pa to je veliki plus za nas što nema Križanca, jer on je vrhunski stoper, igrao je vani, dokazuje svoju klasu i mislim da je to nama jako veliki plus što on neće igrati. U momčadi Lokomotive ima puno igrača koji figuriraju i željeli bi jednog dana igrati u Dinamu. Mnogi su i meta Dinama, jer Lokomotiva je zapravo, kako znaju reći, mlađa sestra nogometnog kluba iz Maksimira. Evo, jedan od igrača koji se zadnje vrijeme spominje kako bi mogao doći u Dinamo je Andrej Kramarić. On je već igrao u Dinamu, a Kramarić ne prestaje zabijati za Lokomotivu. Riječ dvije. Pa, Andrej je sigurno vrhunski igrač, to pokazuje iz utakmice u utakmicu. Došao je k sebi nakon malo duže pauze što nije igrao u Dinamu. Trebalo mu je više utakmica i to je kod nas imao i počeo je zabijati i mislim da neće stati jer stvarno u ovom trenutku je u vrhunskoj formi. Misliš li da može on svojom kvalitetom pomoći Dinamu, s obzirom da je već bio Dinamu, zna, ipak teret je možda malo manji? Pa ja mislim da bi se Andres dobro snašao u Dinamu, on koliko god tamo ima malo minutažu, ali on je i dalje zabijao, mislim da bi se snašao u Dinamu. Jedno možeš otkriti što se zapravo dogodilo onda kada je zabio gol, Panenku prodao Kelavi, jesu se njih dvojica nešto posvađali ili to izgledao ružnije nego što je zapravo bilo? Da, izgledao ružnije nego što je bilo. Jer Kelava je uglavnom mislio da je Kramarić nešto proslavio protiv njega, ali to u tom trenutku Kramarić stvarno nije ništa i došlo do nekakvog nesporazuma uglavnom. Ti si Domagoj također igrao u Dinamu, ponovo se povezuješ, stalno govore da si ti jedan od 3, 4, 5 igrača koje će Dinamo kad tad ponovo vratiti u svoje jato. Evo, što misliš ti, jel ti to godi i je li to možda preveliki pritisak za tebe? Pa u svakom slučaju nije pritisak, naravno da godi što Dinamo, što me se spominjalo u kontekstu za Dinamo, bilo je tjedan dana prije prelaznog roka, dosta priče kroz novine i to, eto, prelazni rok je završio, to je za mene završena priča i tu sam gdje sam u Lokomotivi, dajem sve od sebe. Tomislav Ivković, trener koji je bio slavni Dinamo vratar, zatim Goran Jurić, pomoćni trener Lokomotive, sjajni između ostalog Dinamo stoper, a trener vratara Mirko Jozić, dakle isto jedan bivši Dinamo golman, jedan dobar stručni stožer. Pa mogu reći odličan stručni stožer, od svakog trenera možemo naučiti po nešto, pogotovo od Gorana Jurića koji je osvojio Ligu prvaka i igrao je s Dinamom Ligu prvaka i puni iskustva. Slušamo, upijamo od njega i stvarno odličan stručni stožer. Kakav je Goran Jurić, koliko je različit između onog kako ga pamtimo na terenu i ovog kada je ipak trener? Pa mogu reći da je mirni van terena, dosta mirni. Dosta nas upućuje na neke greške, pomaže nam. Mislim da je dosta mirni nego što je bio na terenu. Ja predlažem da pogledamo sad zajedno jedan video, pa ćemo se vratiti dalje u studio. Kasımpaşa 3-0 buldu Pintos'la. Kimse yok. Kasımpaşa 3-0.
formayı aldı ve tribüne gönderdi. Bir taraftar Quintos'un forma şu anda tribünde. Çok ilginç. Quintos sarı kartı gördü. Şimdi kenara geliyor. Gaziantepspor'u farklı geçti. Domagoj je zanimljivo, čovjek, inače se radi sa Turskoj ligi, Urugvajac je zabio gol, vidjeli smo ostao bez dresa, ja nije baš pazio, jer se tebi tako nešto slično dogodilo? Pa nije se meni desilo ništa, ni približno tome. Koje su ambicije Lokomotive do kraja sezone? Nekakva, pretpostavljam, ne vjerujem da je to sredina tablice, više vjerojatno čežnja prema prve četiri mjesta. Pa istina, nije nikakav cilj pred nama bio na početku sezone. Uglavnom idemo utakmicu po utakmicu, ali mi smo, većina igrača je prošla školu Dinama i jednostavno mi imamo taj poticaj da budemo što više gore, normalno. Po meni, po mojim su igračima, nećemo složiti da budemo na sredini tablice, nego više gore. Mm-hmm. Pratiš li Ligu prvaka, za koga navijaš? Što misliš, ko će osvojiti, iako te počela? Ja se nadam Real Madrid. Real Madrid, to je zbog Luke ili... Pa od uvijek navijam za Real Madrid, ali sad još više kad je Luka tamo. Jesi možda u nekim kontaktima sa Lukom, jeste poznati? Pa taman sam ja iz juniorskog bio, iz juniora prebačen bio u seniore, kada je Luka još igrao u Dinamu kod Zvonimira Solde. Pa nismo u nikakvom kontaktu, ali eto, imao sam priliku trenirati s njim. Što bi ovako, da se vratimo na tebe, što bi ovako volio kod sebe još popraviti? Na čemu najviše radiš? Je li to možda neka druga noga, je li to igra glavom? Što? Pa definitivno igra glavom. Igra glavom? Da. I s kim radiš na tome najviše? Pa ne radim posebno ništa s nekim trenerom, ali kroz trening i to pokušavam da to što bolje dovedem u red. Ko su ti idoli u europskom ili svjetskom nogometu? Luka Modrić. Luka Modrić. Da. Nije Ronaldo? Nije Ronaldo. Nije. Još neki možda klub koji simpatiziraš? Manchester United. Što misliš da može li ove godine Manchester United konačno, ne konačno, nego vratiti naslov, ili će to biti Chelsea ili ovaj City koji je dosta pokupovao, šejci su uzimali milijune, misliš da možda mogu oni opet obraniti? Ja se nadam da će United uzeti naslov. Što ti misliš jednog dana, kad ćemo možda za 3-4 godine se negdje naći, pričati, gdje sebe vidiš, u kojem klubu? Pa eto, nisam razmišljao o tome, ali daj Bože da bude jedna od Liga petica. Eto. To bi bilo dovoljno. A ovi razno razni odlasci Hrvata u Ukrajinu, u Rusiju, jel možda misliš da ćeš jednog dana završiti u toj zemlji koja u zadnje vrijeme, pogotovo Rusija, ulaže dosta velike novce u nogomet? Pa da, vidimo i po zadnjim transferima da Rusija ulaže puno novaca u to. Pa zašto ne? Ruska prva liga je odlična i to pokazuju da se dižu iz godine u godinu se dižu. Linije. Ništa, mi ćemo se zahvaliti Domagoju Antuliću. Hvala Domagoju što si premjerno došao u našu emisiju. Puno sreće ti želim u Lokomotivi. Nadam se da ćeš završiti u Dinamo, a kasnije i u jednoj od Lige petice. Hvala vam lijepo. Bio ovo Domagoj Antulić, a ono što se dogodilo proteklih nekoliko dana, riječ je o Ratku Rudiću, izborniku Hrvatske vaterpolo reprezentacije. On više nije izbornik, otišao je samovoljno, ostaće sportski direktor reprezentacije. A zašto nije izbornik i kako će sada biti novom izborniku na njegovom mjestu, gospodinu Ivanu Tucaku, pričamo sa Dejanom Bauerom, novinarom Sportskih novosti. Kad god mjesto izbornika hrvatske reprezentacije se napusti od strane i to uspješnog izbornika u ovom slučaju kada je riječ o vaterpolu i Ratku Rudiću koji je ostao jedan veliki žal i velika sjeta za takvim sjajnim čovjekom i jasno odličnim izbornikom hrvatske vaterpolo reprezentacije. Dejan Bauer,
novinar sportskih novosti, česti gost naše emisije Sportska spika i vrlo vjerni pratitelj vaterpola i to na dnevnoj osnovi. Dejane, sigurno da i vi kao novinar i mnoga javnost je bila na neki način osjeća se žalosnim odlaskom takvog velikana kao što je Ratko Rudić. Apsolutno, bit će dosta teško nakon 8 godina promatrati u budućnosti utakmice reprezentacije i pogledati prema klupi i tražiti jedan prepoznatljivi brk. Ali s druge strane, bilo je za očekivati donekle da mora doći kraj i neposredno prije olimpijskih igara ja nešto jesam napisao kratko u tom kontekstu kako bi to mogao biti kraj olimpijskog ciklusa jednog malo većeg i olimpijskog i životnog. Dakle, olimpijskog ciklusa reprezentacije, ali životnog trenerskog ciklusa jednog velikog stratega. Ratko Rudić je jasno ušao u Hall of Fame što se vaterpola tiče, ali možemo ga slobodno svrstati među i najbolje trenere Hrvatske koja je ikad imala. To apsolutno, pa trofeji, brojke neke egzaktne, to najbolje govore, u 30 godina karijere, 36 trofeja izborničkih Ratka Rudića, čini ga najtrofejnijim u tom vaterpolskom sportu ili miljeu trenerskom, a ukupno u svjetskim razmjerima svih sportova drugi je po broju medalja, bolje samo brazilski odbojkaški stručnjak Rezende, koji sad također osvojio sa Brazilom medalju na olimpijskim igrama u Londonu. Ratko nije samo bio odličan trener izbornik, nego i jedan čovjek. Kako ste ga vi doživjeli, kako su bili vaši kontakti i odnosi sa njim? Pa nešto se zanimljivo dogodilo na konferenciji, mislim zanimljivo, na konferenciji sa novinara završnoj, njegove kada je objelodanio taj podatak da mu istekao ugovor i da se planira povući, odnosno povukao se iz tog trenerskog života. Tada su sami novinari na kraju konferencije mu zahvalili i zapljeskali. To je nešto što se inače relativno često, relativno rijetko događa u svijetu. U Hrvatskoj, ja moram priznati, evo u ovih 20 godina ne znam je li na takav način jedan izbornik reprezentacije ispraćen. Njegove kvalitete su izravnost, neizbjegavanje i odgovora i novinara, otvoreno pričanje apsolutno svoj problematici, nije skakao ili se osjećao povrijeđenim na neke isčašene glagole, kako mi znamo ponekad reći, a bilo je i kritičkih tekstova, napisa, priloga, o njemu nije sve bilo bajno, baš tako u tih 8 godina, jako je bilo veličajno, ali nemojmo zaboraviti da je prvi Rudićev trofej, recimo s Hrvatskom, bio tek u 3. godini mandata, što opet govori o tomu da općenito u sportu, ne u vaterpolu, nego u svakom sportu, treba dati malo vremena i treneru, i igračima, i momčadi, jel to klub ili reprezentacija za uigravanje. Njegovo mjesto preuzeo je Ivan Tucak, vrlo uspješan trener što se mlađih kategorija tiče, već jedno vrijeme radi u Herceg Novu, inače Šibenčanin porijeklom. Vaše iskustvo i što mislite o njemu kao novom čovjeku? Da će mu biti lako, neće, iz jednostavnog razloga što mislim da bi Ratku Rudiću nakon Ratka Rudića bilo teško. Da, javnost će ga htjeli, ne htjeli gledati, promatrati kroz Rudićeve naočale. Međutim, Ivica Tucak će imati i Rudića na raspolaganju, uvijek za nekakav savjet. Rudić nije otišao iz vaterpola, on ostaje pri vaterpolu i pri reprezentaciji kao sportski direktor. Što se Tucka tiče, on je bio jedan od četvorice, petorice pomoćnika Rudića u minulih 8 godina. To je još jedan od Rudićevih, još jedna od Rudićevih ostavština na hrvatskom vaterpolu. Mlad trener, njegova odlika, poznaju ga jako dobro igrači, što su njegove momčadi i Šibenik, s kojim je to jedna vrlo skromna momčad bez reprezentativaca tada kada ih je vodio, doveo do finala tadašnje Kupa Len, to se danas zove Eurocup, na gol razliku su samo ispali, odnosno ne osvojili trofej protiv jakog Sinteza iz Kazana. Sa Jadranom i Hercegnovom i Srceg Novog u 2,5 godine osvojio je 2 Jadranske lige, 2 tamošnja prvenstva. Također u vrlo teškim uvjetima sa pomanjkanjem sredstava. Trener koji voli rad, koji je, ima određenih sličnosti u svakom slučaju sa Rudićem, njegov je otprilike sličan stil igre, ima iskustva izvođenja juniorske reprezentacije, a opet ta mladost, on je 70. godište, ga približava donekle ipak i ove sadašnje reprezentacije, igračima zna gdje mogu uhvatiti krivinu pa ih može ga šalo na stranu korigirati, ali zna se u svakom slučaju i pedagoški dobro postaviti. Način, stil igre hrvatske reprezentacije mislim da se neće nešto bitnije mijenjati, u konačnici nema niti povoda i razloga. Tucak će, mislim, imati čak i minimalnih zahvata u stručnom stožeru. Imaće svoje pomoćnike, ali kondicijski treneri, fizioterapeuti, slično, to ostaje isto.
tako zbori Dejan Bauer, novinar sportskih novosti, o sjajnom Ratku Rudiću koji ostaje u reprezentaciji kao sportski direktor. A vjerovali ili ne, novi naš gost je također sportski direktor jednog sjajnog, uspješnog kluba. Riječ je o rukometu klubu Croatia Osiguranja Zagreb i gospodinu Božidaru Joviću. Božidare, dobro večer. Dobro večer. Evo, sportski direktor kluba koji je, krenut ćemo od Seha Lige, odigrao dvije utakmice, pobjedio uvjerljivo Dobojsku Slogu 18 razlike i onda remizirao sa Vardarom 25-25. Pa dobro, ja bih se možda malo vratio prije, jedno tri mjeseca prije. Mi smo napravili jedan rez u momčadi i kako da kažem, malo smo se orijentirali na mlađe igrače. Pokupili smo najbolje igrače što Hrvatska trenutno ima, jedne od najperspektivnijih igrača u Europi. Zacrtali si jedan dvogodišnji, četverogodišnji plan, dvogodišnje stasavanje te momčadi, a četverogodišnje je da probamo doći do Final Fora, što će biti jako teško, zato što tu su i klubovi koji imaju jako velike budžete, čak 3 do 4 puta veće nego mi. Seha Liga koristi odlično ovim mladim igračima i samo utakmica protiv Vardara pokazala je da tako mlada momčad sa plus 4-5 ode na minus 2 i onda se vadi na kraju i ipak smo izvadili neriješeno. To je normala u takvoj mladoj momčadi koja ima uspona i padova i mi smo spremni čekati jer mislimo da je to pravi put ka vrhu Europe. Slavko Goluža, trener i izbornik reprezentacije, trener rukometa kluba Zagreb Croatia Osiguranje, naravno upoznat je sa planom i svim time. Kako on reagira? Pa to je bila naša zamisao u petom mjesecu, kraj petog mjeseca kad je završila Hrvatska liga i Hrvatski kup. Onda smo se opredijelili za tu politiku. Pod broj 1, zato što mislimo da prvo financijama nismo mogli tu momčad izgurati do kraja, ovu što je bila prošle godine, da je ostala, smanjili smo budžet. Broj 2, vratili smo se možda u neke godine kad je prije rukometni klub, tada Badel 86-2 ili Zagreb ili Loto, došao na kroj Europe. A to su bili mladi igrači koji su svojim radom stvarno i talentom postigli ono što po meni igrači preko 30 godina ne mogu. To je jedna glad za rezultatom, to je jedna borbenost i za dokazivanjem što igrač preko 30 godina, htjeli mi to ili ne, ipak on, ne mogu reći odrađuje, on ima kvalitetu i neosporno je to, ali nije gladan rezultata, nije gladan uspjeha i mislim da smo sa tim mladim igračima za godinu, dvije, možda i prije, nikad se ne zna kad će on eksplodirati, ali mi imamo vremena za čekat. Posložili smo financije kao nijedan klub možda u Hrvatskoj. Redovno dečki primaju sve isplate i mjesečne plaće, što je najvažnije, tako da vjerujem da možemo samo ići gore. Balić, Trlek, Kopljar, Gojun, to su stvarno sjajni igrači, strašno, strašni igrači. To su samo dio igrača koji još nisam mnoge spomenuo. Svakom pravom navijaču je naravno žao što više tih igrača nema. Je li vama žao? Ne, kako da ne. Neosporna je kvaliteta, ali sjetit ćemo se evo Marka Kopljara. Na njegovoj poziciji prije par godina bio je Kiril Lazarov, jedan od najboljih vanjskih igrača svijeta. Mi smo se zahvalili njemu i on je otišao u Ciudad Real, sada Atletico Madrid, baš zbog toga da Kopljar stasa i postane to što je. On je dosigao svoj vrhunac u rukometnom klubu Croatia Osiguranje po nama i mislili smo da on vrijedi više i da može samo to zaraditi vani. Bilo je upita od Kila, Berlina, međutim on se opredijelio za Paris Saint-Germain. Jedan bogati šejk je ušao u klub i 9 milijuna eura je budžet tog kluba, vratio neke igrače iz francuske reprezentativce, tako da mislim da je to Marko bilo najbolje da se proba vani i iskuša, jer on isto 28 godina ima i sad je vrijeme da ode vani i da 4, 5, 6 godina koliko može igra na jednom visokom nivou, a i zaradi jedne ozbiljne novce. Hvala vam puno što ste došli i neka vam se ovaj plan dvogodišnji ili četvrogodišnji što prije ostvari. Hvala vam. Bio je to Božidar Jović, sportski direktor rukometnog kluba Zagreb Croatia Osiguranje. Pri kraju smo emisije, ali imamo još jedan zanimljiv video za vas prije nego što se vratimo u studio i podijelimo vam neke nagrade.
and try and beat one there. Play action on second and goal. Southwick scrambling again, heaves it to the pylon, incomplete. Ooh, careful over there. The cheerleader on the disabled list. She's all right. Tough gap. Bronco tough. You gotta play hurt. You gotta play through it. Why'd you laugh it off? She takes this off. That's a big hit. That is Bronco tough. I think that's. A mi smo završili sa današnjom emisijom. Vidimo se u ponedjeljak kao i svaki tjedan, točno u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.